Jupiter u ribama do 28. jula, ostvarenje idealnog života, astrolog Irena Dumančić-Baranja. Jupiter, najveći astrološki benefik, onaj koji donosi dobre stvari, ušao je znak kojem vlada, što znači da će ispoljavati ono najbolje. Ribe su znak koji je vezan uz kreativnost, umjetnost, pjesmu, ples, pjesništvo, fotografiju, meditaciju, spiritualnost, transcendentalne svjetove, viša stanja svijesti i više ja. Ribe nisu okrenute materijalnom, već onom duhovnom. Tako da s Jupiterom u ribama možemo očekivati pojačanu inspiraciju, duhovno buđenje, duhovno napredovanje i spoznavanje viših istina, a nerijetko i prosvjetljenje. Duhovno povezivanje i spiritualne grupe doživjet će procvat, zajedništvo, zajednička duhovna iskustva u vidu mira, ljubavi, punjenje energijom i svjetlošću. Ovo je također razdoblje suosjećanja i brige za druga bića, pa se možete okrenuti darivanju, humanitarnom radu i volontiranju. Ribe su također vezane uz ideale kojima težimo i želimo ih u svom životu. Sa idealima je zeznuta priča, jer težiti nečemu idealnom može dovesti u svijet fantazije i neostvarivosti, pa slijedi razočarenja i propuštanja prilika koje su nam se nudile, a možda su bile manje idealne, ali su bile realne. Međutim, za razliku od nekih drugih planeta u ribama, s Jupiterom je sasvim druga priča, jer on donosi ostvarenje ideala, pa zato razmislimo kakav bi za nas bio idealan posao, partner, prijatelj, duhovni put, odgoj djeteta, stan, auto, kućni ljubimac, zdravstveno stanje, ljubav, seks, putovanje, bilo šta. Razmislimo kako bi izgledala slika našeg idealnog života. Ako u ovom periodu budemo poduzeli korake i vukli pametne poteze, micali prepreke koje nas udaljavaju od ideala, možda nam se idealan život i ostvari. I ovaj video zvuči idealno, ali takav je Jupiter u ribama, idealist i nepopravljivi optimist. Za njega ne postoji uzrečica ništa nije idealno, jer njegov moto je vlastite ideale treba živjeti. Iako možemo razmisliti o čemu težimo u raznim područjima života, ipak će najviše ispunjenih ideala Jupiter donijeti na ovom polju po kojem tranzitira u natalnoj karti. Na primjer, ako je tranzit vezan uz 4. natalnu kuću, donijet će skladne porodične odnose, uz 5. kuću sretnu ljubav, uz 10. kuću idealan posao i tako dalje. Prilikom tranzita u ribama, Jupiter će 22. juna okrenuti retrogradno, što će nam dati dublje unutarnje promišljanje, što zapravo želimo, i nakon toga će se vratiti u Vodoliju, pa bi opet na samom kraju decembra ušao u ribe i u njima boravio veći dio 2022. godine. Ovo u prevodu znači, ako smo postavili ideale za koje treba dugoročna realizacija, takvu realizaciju možemo očekivati 2022. godine. Zato iskoristimo pametno naredne mjesece i posložimo si stvari onako kako bi život htjeli živjeti. Ulazak Jupitera u znak riba do kraja jula bit će najsretniji za one rođene na samom početku znakova riba, rak, škorpija, bik i jarac, kao i one koji imaju planete na početku ovih znakova do 5. stepena. Astrolog Irena Dumančić-Baranja, 3. dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.